A dok čekamo bijeli dim oko mogućega dogovora, malo ćemo o bahatosti VH političara. Nije gorivo poskupjelo, nego vi nemate službeno vozilo. Šala je koju često vidimo ovih dana na društvenim mrežama. Samo što to i nije šala, jer javnosti više nije smiješno. Rast cijena ih logično brine više od toga što ne znaju ni što se dešava iza zatvorenih vrata na pregovorima o izmjenama izbornog zakona, jer na otvorenom prostoru sve je otvoreno. U neposrednoj blizini mjesta pregovora su građani koji su nakon dugo vremena odlučili reći dosta i ne žele ništa drugo reći. Dovoljno govori njihova odlučnost za odlazak. Finalnom mahanju nadaju se oni koji žele biti stanovnici Njemačke. Na rastancima se maše. Dakle, to ljudi mašu njima, građani ove zemlje. I mašu njihovo etnodemokratiju. Ljudi bježe od etnodemokratije u Bosni i Hercegovini. Za profesora Bajtala cijena goriva i indolentnost vlasti prema još jednom u nizu problema samo je kap u moru. Posljednji po standardnoj kupovnoj moći u Europi plaćamo te akcize koje oni sad neće da ukinu. A prije dan, dva ili tri, neki od njih, dakle Špirić, a gospođa Majkić prije nekoliko godina, uzeli su otpremninu danas 30.000 km i sutra se vratili ponovo uzimati po 5, 10, 20.000 mjesečno. Oni troše naše pare za sve, pa i na prevoz. Njihove prve kolege potvrđuju o kakvom stilu života se radi. Ipak premijer Republike Srpske, koji strahuje od kolapsa na pumpama, tvrdi da je odgovoran predsjednik vlade. Za vikend, pošto sam putovao za Beograd vlastitim vozilom, nasuo sam goriva u vrijednosti od 70 km. Cijena je bila 2,97, ako se ne varam. Samo da znate, premijer vodi računa. Pa i to je, ako je tačno, nasuo od građanskih para. Neke od njih koji su mu osigurali platu već sada može sresti samo ako ode u Njemačku. No sve je po zakonu, a kad već jeste, onda nešto drugo fali. Ovdje je problem u postavkama. U postavkama kako doći do nekog zakona, kako razgovarati o tome, kako donijeti pravi zakon. Još je veći problem što mi u Bosni i Hercegovini, nažalost, imamo malo ili nimalo stručnjaka. Naravno da nemamo, jer mnogi su stručno otišli. Amir Krivošija, N1 Sarajevo.